Dobar dan, evo, poštovani predstavnici medije, danas sam na zahtev predstavnike Vijeća romske nacionalne manjine na razini općine, gradova i županije primio njihovo izaslanstvo. Kako nisu mogli svoj stav na tijelima Kale Sare o aktualnim zbivanjima, o romskoj zajednici, odlučili su mi to osobno priopćiti. Upravo tu su predstavnici legitimni iz Bjelovarske-Bilogorske županije, iz Međimurske županije, iz Istarske županije, iz Brodsko-posavske županije, grad Bjelovar, Osječko-baranjska županija, predstavnike iz Osječko-baranjske županije, iz općine Jagodnjak, iz Volmana, iz Varaždinske županije, i legitimni predstavnik iz Sisačke Moslavačke županije. Oni su se dogovorili da bi gospodin Goran Đurđević upravo dao svoje priopćenje, ono što su se upravo dogovorili i ono što su oni meni na sastanku iznijeli. Evo, gospodine Gorane, izvolite. Hvala. Dana 15.10.2024. godine na inicijativu nas legalno izabranih predsjednika vijeća i predstavnika romske nacionalne manjine u Republici Hrvatskoj primio nas je saborski zastupnik za 12 nacionalnih manjina, gospodin Veljko Kajtazi, vezano za aktualnu situaciju koja potresa romsku zajednicu u Hrvatskoj. Nama izabranim predstavnicima na lokalnoj i nacionalnoj razini osnovna je zadaća braniti ljudska prava, provoditi prava nacionalnih manjina i štititi političke interese Roma. Također, svi zajedno imamo nisku stopu tolerancije prema bilo kojoj vrsti nasilja, posebice prema djeci i ženama, te nisku stopu tolerancije prema bilo kojem obliku klevete, ogovaranja, omalovažavanja, vrijeđanja časti i neistine. I unaprijed osuđivanja bilo kojeg pojedinca, a kamoli javnu osobu u društvenim ili političkom životu. Svjedoci smo optuživanja od strane pojedinaca, pojedinih novinara, udruga, organizacija, ženskih inicijativa, nekih bivših suradnika kojima preko raznih portala, društvenih mreža, medija, bez dokaza ili sudske presude unaprijed osuđuju gospodina Kajtazija. Tim više na žalosti situaciju da upravo i ovdje u Hrvatskom saboru to rade pojedine saborske kolegice i kolege radi svoje političke promidžbe. Mi smo danas ovdje pod prvo kako bismo dali podršku prvenstveno čovjeku koji je svojim radom i djelima od same povijesti Roma u Republici Hrvatskoj napravio najviše u političkom i društvenom životu za romsku zajednicu, a zatim na drugome mjestu dati podršku saborskom zastupniku za 12 nacionalnih manjina, gospodinu Veljku Kajtaziju, najviše izabranom predstavniku Roma u Hrvatskoj, čije se lobiranje i zalaganje pokazalo presudnim za uspješno djelovanje romske zajednice na nacionalnoj i međunarodnoj razini. Bez njegovog sudjelovanja romska zajednica gubi svoj legitimitet i sposobnost da zastupa interese romske zajednice. I pod broj 2 podržavamo odluke sa sastanka članova krovne udruge Saveza Roma u Republici Hrvatskoj Kali Sara koji se održao 4.10.2024. godine u društvenom domu u Belom Manastiru, a koji ne priznaju izvanrednu skupštinu Saveza koja je održana 30.9.2024. godine u hotelu International Zagreb, o čemu su članovi detaljno obavijestili Ministarstvo pravosuđa i uprave Republike Hrvatske, bazirano kako je skupština bila nelegalna, nije bila javna i da nije organizirana uz pravovremeni poziv svim članovima, čime je onemogućeno njihovo pravo na sudjelovanje u donošenju važnih odluka. Hvala vam na pažnji i mogućnosti javnog iznošenja našeg zajedničkog stava.
i viđenja o trenutnoj situaciji koja okupira rad romske zajednice i nas političkih aktivista romske nacionalne manjine s područja lokalnih uprava i samouprava. Potpisani dolje predstavnici vijeća, predsjednici i predstavnici romske nacionalne manjine u Republici Hrvatskoj. Hvala. Evo, hvala puno i hvala vam baš vama na dolasku. Možete pitanja?